Pozdrav drugari, dobrodošli svi u naš novi video. Danas vas vodimo u najveći zoološki vrt, nalazi se u Švedskoj, zove se Kolmården. U ovom zoološkom vrtu se nalazi preko 60 vrsta divljih životinja iz cijelog svijeta. Napišite u komentare kako vam se sviđa naš novi video. Nemojte zaboraviti ostaviti like i subscribe. U ovom zoološkom vrtu se nalazi veliki Luna park.
Sada ćemo se voziti safari žičarom i posmatrati divlje životinje. Hvala na gledanju. Vidimo se u novom videu.